Poštovani gledatelji, ovo su Kroinfo vijesti za 11. studeni. Britanski ministar vanjskih poslova Boris Johnson susreo se jučer s premijerom Aleksandrom Vučićem u Beogradu. Na zajedničkoj konferenciji za medije Vučić i Johnson govorili su o teškoj političkoj i ekonomskoj suradnji, o sigurnosnoj situaciji u Europi i regiji, Kosovu i izborima u SAD-u. Vučić je izjavio kako Srbija želi poboljšanje bilateralnih odnosa s Velikom Britanijom i poručio da je važno unapređenje političkih i ekonomskih odnosa. Trgovinska razmjena dvije zemlje relativno je mala, imajući u vidu potencijale i mogućnosti prije svega Velike Britanije, rekao je Vučić. Premijer Srbije je naveo da je vrlo počašćen time što ima priliku gostiti prijatelje iz Srbije i visoko goste iz Velike Britanije, dodajući da je prije konferencije imao samo kraći razgovor s njim, a da će poslije imati radnu večeru, a da će sutra zajedno obići groblje Commonwealtha i srpski poginulih boraca. Britanski šef diplomacije je naveo da je prijateljstvo Velike Britanije i Srbije staro i produktivno, dodajući da njegova zemlja jeste izašla iz Europske unije, ali ne iz Europe. Johnson kaže kako je Srbija postigla veliki politički napredak i ekonomski uspjeh. Zagreb je utorak na 5 intenzivnih dana postao istinsko središte izdavačkog stvaralaštva i gaming industrije u ovom dijelu Europe. Poruka je s otvorenja 39. međunarodnog sajma knjiga i učila Interliber, koji se paralelno sa sajmovima Infogamer by Reboot i Inova održava na Zagrebačkom velesajmu od 8. do 13. studenoga. U svojem će 39. izdanju na više od 13.000 četvornih metara paviljona 5 i 6 predstaviti nakladu 300 izdavača iz 12 zemalja svijeta. Među ostalim, Privredna komora Srbije i resorno ministarstvo predstavit će srpsku književnost i izdanje 18 srpskih nakladnika. Izložbom S ruke na ruke u Muzeju Slavonije u Osijeku Šokačka je grana obilježila 10. obljetnicu projekta Šokački suveniri Osijeku, koji je iznjedrio pregrš divnih suvenira, a uz to i 10 godina radionica koje su u minulom desetljeću okupile više od 1000 polaznika. Nakana grana urodila je plodom da zaštita i njegovanje tradicijske baštine bude prenijeta na mladu generaciju, kako je istaknula Vera Erl, počasna predsjednica Šokačke grane koja je i osmislila ovaj projekt. Legendarna jugoslovenska i hrvatska pop zvijezda Zdenka Kovačiček nastupit će uz grupu Time 17. prosinca u Novom Sadu i 18. prosinca u Beogradu. Za ovu prigodu grupa Time se okupila u originalnoj postavi Tihomir Pop Asanović, Vedran Božić, Mario Mavrin i Ratko Divjak. Koncert u Novom Sadu biće održan u Fitchy Think Tank studiju, a u Beogradu u Mixer House-u. Izgradnju pomoćnog objekta ljetne terase Salaša Balaževiću u Tavankutu pomogli su Zagrebačka županija, udruga Hrvatska pomaže i Zagrebački crveni križ. Ravnatelj ove humanitarne organizacije Petar Penava kaže kako je to nastavak programa pomoći koju oni pružaju vojvođanskim Hrvatima već godinama. Istaknuo je da je oko 600 djece učenika nastave na Hrvatskom u Vojvodini boravilo na njihovom ljetovalištu na Jadranu. Posebno mi je zadovoljstvo što se evo danas nalazimo ovdje u Tavankutu povodom, ja bih rekao, jedne suradnje sa Hrvatskim kulturnim prosvjetnim društvom Matija Gubec, gdje nastojimo i kao Crveni križ i kao udruga Hrvatska pomaže pomoći radu i djelovanju udruge u baštinjenju hrvatske kulture i običaja u Vojvodini i Republici Srbiji. Upravo zato što njihov rad je na čast i diku, ja bih rekao, hrvatskog naroda u Republici Srbiji i Vojvodini, mi smo se odlučili nastaviti suradnju i pomoći pri izgradnji jedne ljetne terase na Salašu, dakle potaknuti etnoturizam u Tavankutu i Vojvodini i, ja bih rekao, potaknuti širenje hrvatske kulture i tradicije ovdje u Republici Srbiji. Preko 600 djece je iz Vojvodine, Subotica, Tavankut je ljetovalo u Domu Crvenog križa u Novom Vinodolskom i ta brojka će iz godine u godinu bivati sve veća i naše je mišljenje kako povezati hrvatsko stanovništvo u Srbiji sa svojom domicilnom domovinom je upravo najbolje putem boravka u svojoj domovini, upoznavanje jezika i kulture i zajedničkim
ajmo reći, boravkom u Domu Crvenog križa, oni se povezuju sa svojim vršnjacima iz Hrvatske, međutim ne samo iz Hrvatske, već iz ostalih zemalja i tu upoznaju i druge kulture. U emisiji Zlatna škatulja, koja se emitira nedjeljom u 10 sati na UEKO televiziji, možete pogledati drugi dio razgovora sa Stipanom Jaramazovićem, koji će govoriti o radu Subotičkog tamburaškog orkestra. Reprizni termin emisije je u utorak u 9 sati i 30 minuta, a emisiju također možete pogledati na YouTube kanalu Kroinfa. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti.